Dragi građani i građanke Bosne i Hercegovine, ovdje sam u srcu Sarajeva sa dobrim vijestima iz srca Evrope, iz Prisjela. Dijelim sa vama sreću što je Bosna i Hercegovina dobila kandidatski status sa članstva u Europskoj uniji. My heartfelt congratulations for this important achievement. Bilo gdje da krenete u ovoj zemlji, naići ćete na kulturno nasljeđe i prirodne ljepote, uspjehe u oblasti umjetnosti i sporta, inovacije i tradicije i najvažniji nepokolebljivi duh. Ujedinjeni u različitosti, United in Diversity je vodilja i temeljna vrijednost EU. Bosna i Hercegovina i Europska unija počivaju na istim temeljima. Princip United in Diversity je naša zajednička vrijednost, snaga i bogatstvo. Ova zemlja obiluje energijom i talentom. Kandidatski status je naš znak da vjerujemo u ovu zemlju i da dijelimo vaše nade za bolju budućnost. Snažna zaštita ljudskih prava, više povjerenja, djelotvorna borba protiv korupcije, funkcionalne javne institucije, jača ekonomija, bolja zdravstvena zaštita i obrazovanje. To je ohrabrenje za sve građane i građanke koji znaju da je put ka EU, put ka bolje Bosne i Hercegovine. Ali je i poruka, i to je vrlo važno, je poruka političkim liderama da okrenu novu stranicu i provede potrebne reforme koje će donijeti dobro svim građanima BiH. Znamo da je puno izazova pred nama, ali novi politički zamah je tu i to je moja preporuka. Iskoristimo ga. Let's use this momentum. Ja vjerujem u ovu zemlju. Zemlju koja je od uvijek u srcu Evrope.